Nakon što Savet ministara Bosne i Hercegovine juče nije usvojio odluku o uvođenju prelevmana i carinskih stopa na uvoz svežeg i rashlađenog goveđeg i svinjskog mesa iz Evropske unije na period od 2 godine, danas su reagovali iz Udruženja poljoprivrednih proizvođača sela Semberije i Majevice. U narednih 48 sati bit će održan sastanak poljoprivrednika na kome ćemo odlučiti o daljim koracima, kaže za BN Televiziju predsjednik Udruženja Savo Bakajlić. I sad najavljujem, znači u 48 sati dogodit će se nešto gdje će svi poljoprivrednici Bosne i Hercegovine, pogotovo ovdje gdje ću ja biti domaćin, ubijen i biti sastanak, da jednostavno formulišemo život u ovoj Bosni i Hercegovini poljoprivrednih proizvođača i poljoprivredne proizvodnje. Jer gdje god toga nema, nema ni države. Ova država jednostavno je došla do dna. Ova Bosna i Hercegovina je pokazala sve svoje atribute gdje više nikad u životu neće moći jednostavno popraviti to. Ljudi ne vjeruju više, mi ne vjerujemo više ni Savjetu ministara, ni Bosni i Hercegovini, nikome. Nemamo mi više perspektivu, pogotovo u poljoprivredi. Ministarstvo poljoprivrede Republike Srpske je nekorektno. Mi ne vjerujemo njima, tu ima mnogo kriminala, svega.